Pozdrav svima. Evo, prošli put sam vam bio rekao da ćemo se na kraju ovoga svega koncentrirati specifično na drugi slučaj, odnosno kada pravac dodiruje kružnicu. I sad, a, jedna stvar kada pravac dodiruje kružnicu, odnosno pravac koji dodiruje kružnicu i imaju jednu zajedničku točku, taj pravac se još zove tangenta. I u ćemo o tome pravcu govoriti kao o tangenti i budemo sa time baratali e, dalje kao tangentom u tom slučaju. E sada, e, što se tiče geometrije i e, specifično kada smo u koordinatnom sustavu, ovaj, postoje nekakve stvari koje možemo provjeriti i kako možemo gledati je li pravac tangenta e, dodiruje li kružnicu ili ne znači kad kažemo dodiruje, znači pravac koji dodiruje kružnicu tangenta, to je jedna te ista stvar. Kako koji je zadatak, tako će vam biti možda drugačije rečeno, ali se u biti radi o istome. I još jedna stvar koja je bitna u ovome svemu, i to sam bio još na početku zapisao ovdje, je da za ono što ću, na primjer, danas napraviti, nam specifično treba kružnica zapisana pomoću središta i radijusa i pravac mora biti zadan u eksplicitnom obliku. Zašto? Današnji podnaslov možemo si napisati je u biti uvjet tog dodira. To u biti znači je li pravac tangenta. To bi bilo nekako pitanje vezano uz ovaj podnaslov. Znači ovo je sve vidite jedan nastavak na e, pravac i kružnicu, još se uvijek bavimo sa njima, ovo je dalje jedan od odnosa između e, pravca i kružnice. I sada, e, ajmo se napraviti jednu skicu kružnice. Evo, imamo jednu kružnicu. I ajmo pogledati sve moguće odnose od jedan put na, jednom, e, na, na jednom crtežu. Pa evo, neka je ovo pravac koji uh, mimo ilazi kružnicu, evo nazvat ga sa P. Napravimo pravac koji dodiruje kružnicu. Sad ga možemo nazvati sa T jer bi to bila onda tangenta. I napravimo još jedan pravac koji će sjeći kružnicu u dvije točke. Njega ću nazvati sa Q za sada. E sad, jedna stvar kod ovoga, koju uh, možemo glati, što do sada nisam uopće označavao, je radijus u ovome svemu. I kakav kak ima ulogu radijus za to? Sad pogledajmo. Znači, radijus kružnice, općenito, evo, ovo bi bio njezin radius, označit ću i središte. Evo, ovo možemo označiti i središte sada, jer, kao što sam bio rekao, koristit ćemo, evo, budem i ovdje to zapisao, x minus p na kvadrat plus y minus kv na kvadrat jednako je r na kvadrat, znači koristit ću ovaj oblik za kružnicu, nazvat ću k, evo može ovo biti k, i e, pravac koji ćemo gledati, znači to su p, t ili q, bez obzira sada da se to općenito, je y jednako kx plus l. Znači u eksplicitnom obliku e, moramo imati danu jednadživu pravca. E sad ovako, znači što se tiče samoga pravca uh, i odnosa sa kružnicom. Krenut ću od ovoga pravca koji uh, njim kružnicu. E sad pazite ovo. Kada bih ja povukao okomicu kroz uh, središte na pravac P. Evo, vam reći da je tu okomica. Stavit ću ovdje da je pravi kut da znate. Ovaj, što sam s time nekako uh, indirektno dobio? Dobio sam ko udaljenost sad fi, mogu fizički vidjeti tu udaljenost između središta i pravca. I ono što bi se trebali zaključiti u ovoj situaciji što se tiče udaljenosti između S i pravca P, da je ona u odnosu na radius definitivno veća, jer ovdje se nalazi radius i onda još imamo sa strane sad da sam ja napravio ovdje negdje taj pravac P, onda bi bio još veći taj razmak i dodatno na R. Znači sigurno je ova udaljenost veća od R. Znači to je za ovaj prvi slučaj. U drugom slučaju, odnosno kada uh, imamo diralište, odnosno kada se pravac i kružnica dodiraju, u tom slučaju to pravac te tangenta. I sad mogu gledati kolika je udaljenost između središta i tangente. Sad jedna stvar koju trebamo ponoviti i to ste radili i u prijašnjim razredima kad se radi sa kružnicom, a to je da je tangenta uvijek okomita na radijus, na radijus, koji spaja središte i diralište. Ovo znači i ovdje diralište, tu točku. Što to znači? To znači da je najkraća moguća udaljenost od središta do tangente u biti duljine radijusa R. Pa je onda ST udaljenost u biti isto što i R. I ostaje nam još ova zadnja opcija, to je kada pravac sjeće kružnicu. I sad ćemo gledati udaljenost između S i Q. Sad, ovaj tu Q, ja se ispričavam, nema veze sa ovim ovdje q To nema veze s time, to je samo oznaka sad za pravac. P i q su obično oznake za pravac, pravac, pa nemojte se misliti da je ovo tu jedno te isto. A sad, zanima me samo ideja. I sad, kako mi je u odnosu uh, radijus sa ovom udaljenosti. Pa kad bih htio napraviti ovu udaljenost, moramo opet povući okomicu na, kroz središte i ovaj pravac. Tu će biti okomica. I ovaj ovdje, ova ovdje dužina, je u biti ta udaljenost SQ. Znači, ona je du, tolike duljine. I kad bi to usporedio sa radijusom, radijus bi išao dalje, znači, ovo ovaj bi bio sve onda radijus, pa ona je definitivno manja od radijusa. Sad, ja se moram prekrižiti, jer je ovaj, ovako. Znači, manja od radijusa. Evo. I ovo su tri moguće opcije. E sad, što se tiče uvjeta dodira. Što to u biti znači? Što se tiče uvjeta dodira, to znači da ako hoć, ako, hoć, ako mi pravac, neki pravac dodiruje kružnicu, onda to mora značiti da je udaljenost od središta do tog pravca jednaka radijusu kružnice. I to je uvjet dodira. Znači, ovo, ovo je ideja za uvjet dodira. Ako dobijete da je e, udaljenost veća od radijusa, pa onda definitivno mimo, mimo ilazi. Ili ako dobijete da je manja od radijusa, onda se sjeku pravac i kružnice. Znači, to je još jedna opcija sa time. Ali mi se sada e, koncentriramo isključivo na uvjet dodira i da je radijus jednak e, udaljenosti točke do do, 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 pravca. Ili ti u ovoj situaciji to će onda biti kao posljedica toga, te pravac će biti tangenta. E sad, nisam gotov s ovime, jer moramo sada doći do jedne formulu koja se onda koristi za provjeravanje toga i koristi se dalje u nekim zadacima što ću vam pokazati nešto kasnije. E sad, zapisao sam u eksplicitnom obliku jednadžbu mogu dodati na ovo sve, znači da je S u biti P i Q, znači čisto da znamo da je to središte. Ovdje ću još jedanput napisati da je Y jednako Kx plus L, znači to su sad ti pravci s kojima baratamo. I što je ovaj DST? Znači DST, općenito, znači za ako je ovo tu T, ili nekakav drugi pravac, sad je sve jedno. Radili smo bili formulu za udaljenost točke od pravca u eksplicitnom u eksplicitnome obliku. I ta formula je, znači d, sad ću zapisati tu formulu, s t u ovoj situaciji, je jednako apsolutna vrijednost q minus kp minus l kroz korijen iz 1 plus k na kvar. Sad zašto je ovo tu kl l, q i p i kakve to ima veze sa originalnom formulom? Pa ću ovdje napisati i originalnu formulu a to je da je to y minus kx minus l kroz korijen iz 1 plus k na kvadrat i to je ono što sam bio dao jednu od onih formula sad e, imate još kombinacije unutar toga da se mogu mijenjati predznaci da bude e, ovako zapisano još u apsolutnoj vrijednosti da je to, e, tu su 0 i nula, općenito za, za neku točku e, to može biti isto i apsolutna vrijednost od kx minus y kx0 minus y0 plus još l. Znači to bi bila još jedna alternativa koja se može zadati i e, za tu formulu. To je sam rekao da ta formula općenito na maturi nema i ne možemo ju koristiti tako osim ako ju ne naučimo na pamet. Mislim sad vi ste doma i kada ćete pisati e, samostalno e, test možete naravno svi u bilježnici otvoriti to i gledati i ovu formulu ne mogu vas ja tu provjeriti i možete ju koristiti u krajnju ruku ako vam dobro dođe. E sad, ovo je formula koja se koristi specifično. Znači, umjesto y0 i x0 sam uvrstio p i q, znači, jer on, oni bi bili x0 i y0 iz općenite formule za udaljenost točke od pravca, u eksplicitnom obliku zadane, e, zadanog pravca. I iz ovoga što sam napisao gore, ovaj ovdje dio je u biti jednak radijus. Dobro, e sad ovako, e, ovo je početna formula. I nju nećemo koristiti, nego ćemo pojednostaviti stvar. Kako ću pojednostaviti stvar iz ovoga? Ono što ću napraviti je da ću pomnožiti prvo, znači ono, ajmo se riješiti koji kako možemo, to je da znači da ću pomnožiti sa korijen iz 1 plus k na kvadrat. Ču, pomnožit ću sa njime. I ono što, biste, što se dobije onda iz ovoga je da je apsolutna vrijednost od q minus k p minus l jednako r puta korijen iz 1 plus k na kvadrat. I zadnja stvar koju mi u matematici često ne volimo baratati i ako ne moramo ne baratamo sa njom, to su korijeni. Pa ću još onda ovo sve kvadrirati za kraj. I ono što se dobije iz ovoga svega, se dobije da je, evo, zapisat ću i ovdje, da je sada, kada kvadrirate apsolutnu vrijednost, onda ta apsolutna vrijednost postaje besmislena, jer već kvadrat će pretvoriti to sve u pozitivno. A možemo to tako se pojednostaviti, takav način razmišljenja imati. Što to znači za, za, na, za nas? To znači da ovo će biti obična zagrada. Q minus K P minus L na kvadrat. Znači ovo postane obična zagrada, ali sad je na kvadrat. Jednako je R na kvadrat puta 1 plus K na kvadrat. I ovo ovdje, ova ovdje formula je formula za uvjet dodira. Ja ću još jedanput put nju zapisati onako kako vam je dana i u formulama za državnu e, maturu. Zamijeni se mjesta e, ljeva i desna strana, a to znači da je r na kvadrat 1 plus k na kvadrat jednako q minus kp minus l na kvadrat. Evo, znači i ovo je alternativa koju onda e, imamo i to je formula koju ćemo koristiti. Evo. I e sad kad gledate ovo sve, znači s obzirom na ono što sam rekao na samom početku, za korištenje ovoga mi trebamo baratati sa radijusom, sa koeficijentom smjera pravca, sa P i, e, sa P i Q, ono su koordinatama sa koordinatama središta i moramo imati slobodni član iz pravca. Znači imamo puno podataka, konkretno njih sve ukupno pet, ovaj, s kojima trebamo baratati i onda možemo odrediti neke stvari sa time. E sad ovako, ako dobijete zadatak da provjerite je li tangenta, je li pravac tangenta, znači ako dobijete takav zadatak, vi možete ubaciti sve u ovu formulu. I mogu vam pokazati jedan zadatak sa time, pa ćemo onda vidjeti je li je ili nije. Ovaj, ali evo, čisto, evo, primjer, idemo primjer. Pa će nam možda biti lakši. Primjer prvi. Znači, je li pravac y jednako 3x minus 1 tangenta kružnice x minus 2 na kvadrat plus y plus 1 na kvadrat jednako 5. Znači ovo ovaj je jedan jednostavan primjer uh, i mislim da je i u učbeniku vašem ima, nisam osobno pogledao uh, uh, vaš učbenik sa tim primjerima. Možete naravno ovo gradivo vam preporučujem da si pogledate i u učbeniku, prođite si malo kroz primjeri, ima dobri stvari u primjerima. Jer u vašem učbeniku ako je išta dobro, to su ti primjeri koje možete si onda pogledati. Ali ti primjeri su vam jedna dodatna stvar u smislu toga da vam može dodatno pojasniti ovo sve što radimo ovdje. I na primjer ovo što sam sad radio bio ovdje s vama. Ovo je jedna pričica uh, da malo se uvedete u priču da malo vidite, nije sve samo cilj ono, ajmo naš treba zadatke pa da vidim, rješavamo. I da u krajnju ruku vidite kako se dođe do ovih nekih formula koje se onda koriste zdravo za gotovo dalje. I koje su vam između ostaloga dane na maturi, da ne mislite, o profesor je to izmislio, neko je to izmislio pa sad moramo mi to koristiti. Nije, nego je ovo tu jednostavno iz obzervacije je do, do, došlo do tih formula. E sad, Ok, ono što je moja preporuka u ovakvom tipu zadatka je zapisati si, znači moramo provjeriti je li tangenta. Aha. Ako moramo provjeriti je li pravac tangenta, to znači da je u biti igramo se sa uvjetom dodira. Znači uvjet, mora biti uvjet da je ovo jednako. Ako dobijemo da je ljeva strana jednaka desnoj strani na kraju, onda je taj pravac kojeg smo, do, do, koji nam je zadan u zadatku, on onda je tangenta. Ako dobijemo da je različito, e, onda on nije tangenta. E sad, ako nije tangenta, ne znam hoćemo li moći vidjeti je li onda on sjeće ili je e, mimoilazi. Ali to sad sada nije e, naš problem, nego samo trebamo provjeriti je li pravac tangenta. Sad ono što bi ja mogao napraviti, znači definitivno moram koristiti ovo ovdje formulu, e, koja je u biti, ona se zove formula za uvjet dodira, između ostaloga. Pa imam hrpu podataka, nije loše si zapisati te podatke sa strane. Znači, krenem od jednačbe pravca. Mogu i ovdje se pisati. Znači, k je 3, l je minus 1. Znači, to, je ono, to su podaci iz pravca. Što se tiče kružnice, mogu se zapisati da je s 2 minus 1 i da je radijus korijen iz 5. E sad ovako, što se tiče radijusa, da je on korijen iz 5, ako pogledate formulu, u, u formuli se koristi radijus na kvadrat. Pa ne morate onda ići korijenovat, pogotovo zato što nekada sad korijen iz 5, ako biste baš išli decimalno pisati, nije ono u uredan broj, nego onaj beskonačno decimalan broj, pa možete koristiti alternativu r na kvadrat, jer to je u formuli doista, r na kvadrat je 5. I to nam je dovoljno dobro u zadatku. Još mi fali da što se tiče središta, znači ovaj je podatak P, drugi podatak je Q. Pa sad imam sve što mi treba za formulu. I sad se bacam u uh, uh, formulu, odnosno ubacujem sve u nju što treba. Znači, R na kvadrat je 5 puta 1 plus k na kvadrat, to znači 3 na kvadrat. Dobro, idemo dalje, to je jednako. U zagradi, Q je minus 1 minus K je 3 puta P je 2 i još minus L, a to je minus minus 1. I sve to na kvadrat. Ok. Uh, idemo dalje. Moja preporuka je da riješite sve u zagradama, pa onda množite. Znači, ovo će biti 5 puta 1 plus 9, što je jednako. Minus 1 minus 6 će biti minus 7. A minus minus 1 je još plus 1, pa sve na kvadrat. Okay. 5 puta 1 plus 9 je u biti 5 puta 10, što je 50. A desna strana, minus 7 plus 1 je minus 6. Kada se minus 6 kvadrira, to je 36. I sad gledajte, znači došli smo do kraja i sad ovo tu matematički kao nema smisla. Ali puno nam govori. Pazite, nismo dobili da je 50, znači da smo, nismo dobili jednakost, nego smo dobili da je 50 jednako 36, što nema smisla. Zbog toga što ova s lijeve strane i s desne strane nije isti broj i kao što vidite nisam ništa mijenjao strane. Što je lijevo je lijevo, što je desno je desno, nisam ništa miješao. Ovaj, nisam dobio da je isto, pa zaključak je iz ovoga da pravac nije tangenta. Pravac nije tangenta. To je čisto ovako da malo, da se malo upoznate sa time i da znate ovaj što se, što se može dogoditi i kako vas se može pitati da provjerite je li pravac tangenta ali to je samo u slučaju da je doista pitanje je li dani pravac tangenta u bilo kojoj drugoj situaciji ako se pita u kakvom su odnosu pravac i kružnica tada se vraćamo na prethodna predavanja kada ste radili isključivo odnose pomoću toga da imate sustav, ubacite linarno u kvadratno, izračunate, odredite x-eve, ako dobijete 1x to znači da je to tangenta, ako dobijete 2x to znači da se sjeku, ako dobijete nula realnih x to znači da se mimo ilaze. I to su biti ovi slučajevi između ostaloga koje sam i ovdje pokazao. Dobro, to je primjer jedan i jedan mogući uh, zadatak koji vam se može postaviti i ovako da provjerite. Specifično za tangentu. Pogledajmo si primjer dva. Idemo na drugi primjer. U drugome primjeru bih eh, htio s vama pokazati eh, jednu malo širu priču. Jednu malo dalje eh, gdje se to primjenjuje, ta, ta uvjet, eh, do, eh, uvjet dodira gdje se ona konkretno pri, primjenjuje. A to je, zadatak kaže sljedeće. Traži se jednadžba pravca paralelnog, znači imamo nekakav pravac p aha, možemo i ovako preformulirati zadatak, ja se ispričavam uh, moram malo kombinirati stvari znači, tražimo jednadžbu pravca, znači ne samo jedan pravac koji je paralelan sa zadanim nekim pravcom, taj pravac koji je zadan, nazvaću ga sa p je y uh, jednako minus 2x evo, ovo ovaj je zadan pravac i kaže da taj pravac kojeg mi tražimo dira kružnicu x plus 2 na kvadrat plus y minus 7 na kvadrat jednako je 5. E sada, čim je u zadatku rečeno da pravac dira kružnicu? To znači da je taj pravac tangenta. I mi u zadatku tražimo tangentu. Znači, tamo je tangenta nekakav upitnik, ona nije jednako, tu bi trebalo pisati tri točkice. Ja se ispričavam, tri točkice nam je upitnik, ili još možemo zapisati, eksplicitni oblik nam je uvijek dobra opcija za koristiti, pa to je y jednako k x plus l, znači idemo sa ovime. U biti moramo odrediti k i l. E sada, jedan podatak koji vam je rečeno u zadatku, da je tangenta paralelna sa P. Znači, to nam je još jedan podatak i zadatka koji je zadan. Evo sad, imate ovo sve, ja sam govorio ovo riječima da ne moram vam zapisivati cijeli zadatak, nego da idemo konkretno na ono što treba. Znači, još ću jedan ponoviti. Trebamo odrediti jednadžbu pravca koja je paralelan sa pravcem P i koja je tangenta, ili to diruje, kružnicu koja je zadana s ovom jednadžbom. Evo, to je ideja sa time. E sad, kad rješavamo ovaj zadatak, Krećemo od onoga što sigurno, bez ikakvog problema, bi trebali znati bez obzira na ovo što danas novo radimo. A to je da je tangenta, odnosno ta, ta tangenta koju mi tražimo, paralelna sa p. Što to znači? To znači da su koeficijenti smjera jednaki. Koeficijent smjera od p je minus 2, a k je od t, pa je k jednako minus 2. Evo ga, već smo odredili koeficijent smjera tangente. I jedan dio posla je gotov. Trebamo još pronaći L u ovome svemu. E, sada u igru dolazi formula koja se sad kod mene nalazi na drugoj strani, kod vas u bilježnici bi trebala biti zapisana, pa ću ja nju i ovdje još jedanput zapisati čisto da budem siguran u što ću raditi. Znači, r na kvadrat 1 plus k na kvadrat jednako je q minus kp Minus L na kvadrat. Evo, znači iskoristit ću ovu formulu. Jer zašto mi je ova formula sad dobra? R na kvadrat imamo. K na kvadrat smo našli. Odnosno K smo našli. Q i P imamo iz uh, jednadžbe kružnice. I L je jedini podatak koji nam fali. Pa je to onda dobro, uh, dobar način za doći do toga. Ja ću sad još zapisati ovdje sve te ključne podatke koji nam još trebaju. Znači P je minus 2 jer je ovdje plus je 7 i r na kvadrat, pazite, r na kvadrat sam uzvjero, ovdje imam r na kvadrat i nikakav drugi r mi se ne pojavljuje, je 5. Evo, slično, ono slično kao primjeru prošlome. Ovaj... I ajmo, ajmo se baciti na zadatak. Inače, još jedna mala digresija vezano za ovo ovdje, je što ovakav tip zadatka na državnom motori se može pojaviti. I, i, i nekada, Oh, ne ne bih dosta često, ali pojavljuje se na, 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 na dosta matura nešto tipa ovoga zadatka i onda se treba iskoristiti u biti e, formula za uvjet dodira. Dobro, uvrštavam sve što treba. r na kvadrat je 5 puta 1 plus minus 2 na kvadrat. pazite kako sam, ako je minus k, znači, ka nekakav negativan broj, taj minus je unutar kvadrata, da ne biste zaboravili. Dalje idemo sa q, on je 7, minus, minus 2 puta, p je minus 2, još minus 2, znači imamo puno, znači ovo je k, ovo je p, i još minus l, sve na kvadrat. Znači, minus l je o, o, ovdje ostao jer njega moramo u biti naći, on oni je ostao nepoznanica. Ok, sređujemo sve što možemo srediti, 5 puta 1 plus 4, je, mogu napisati 1 plus 4, ajde čisto da budemo sigurni, je dalje jednako 7, minus, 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 znači to će biti sve ukupno minus 4, minus još L na kvadrat. 5 puta 5, je 25 i to je jednako. 7, sad izračunajte sve što možete izračunati, to je ideja. Znači izračunamo sve što možemo izračunati. 7 minus 4 je 3 minus L na kvadrat nam je još ovdje. Raspisujemo Kvadratno, što treba sve. To 25 je 9 minus 6 l plus l na kvadrat, znači kvadrat razlike je ovo, kojeg razpisujemo odnosno, sve na jednu stranu. Pa ću staviti sve na primjer na desnu. 0 je jednako. Minus znači minus 25 plus 9 je minus 16. minus 6L i još plus L na kvadrat. Ako hoćemo ići na kalkulator, moramo svaki na svoje mjesto staviti, a to je, znači da je L na kvadrat, sad ću staviti sa lijeve strane, sve jedno je, L na kvadrat minus 6, 6 minus 6L minus 16, jednako je 0. Kada idete s ovime dalje u kalkulator, ovaj, ćete dobiti, da elovi su L1 je minus 2, a L2 je 8. E sad, dobili ste dva L-a. Oba dva L-a su dobra, što znači da postoje dvije tangente. Doći ću do toga i grafički da vidite da vam objasnim o čemu se radi. A što to, što to znači? To znači da je prva tangenta, mogu nazvati t1, je y jednako minus 2x minus 2, a da je druga tangenta, onda y jednako minus 2x plus 8. Evo, dobili smo dvije tangente. E sad, da se vratim na ideju i zašto smo mogli dobiti dvije. E sad, koordinatni sustav vi možete napraviti i preciznu sliku ovoga. Ja vam preporučam za vježbu da se napravite preciznu sliku njenoga i droga. pa ćete vidjeti onda točno čemu se radi. Znači, ovo su x i y. Ovaj. I kružnica bi mogla biti ovdje. Evo. Tu je središte. Ovaj. A pravac minus 2x vam je konkretno O. Evo, ovaj pravac P. Ovo je kružnica K. I sada, u nas u zadatku ne, ne zanima odnos pravca P i kružnice K. Nego nas, znači ovo bi bio taj K. Nego nas u zadatku zanima pravac koji je paralelan sa p i dodiruje uh, ovu kružnicu. E sad, to su dvije opcije zbog toga. Jedna opcija je, znači mora biti paralelan, pa kad bi samo crtanjem išao, ovo bi bio jedan pravac, ovo bi bio drugi pravac. Konkretno, ovo bi bio možda T1, ovo bi bio T2. Ako napravite lijepu sliku, ćete dobiti isto Trebali biste dobiti otprilike, ne sad isto, znači ovo je skica, trebali biste dobiti nešto slično. Iz tog razloga, kada radimo ovo, ćemo dobiti dva pravca koja dodiruju kružnicu i paralelna su sa pravcem P. Da te pravac P bi opet negdje sa strane, gore i dolje, da nema, nema, nema razlike, i dalje biste dobili dva pravca. I ovo je tu sudirali ovo bi moglo biti onda D1, i ovdje bi bio D2. Eto. Ovo je današnji uh, sat, malo je ovako bio za uvod sa time. Nismo naravno gotovi uh, sa, sa svime time. Uh, I Htio bih vam za vježbu dati na 135. stranici dva zadatka da si prođete. Dva zadatka, to su zadatak 9 i zadatak 10 da prođete samostalno. E sada, u ovome devetome zadatku kaže odredi jednadžbu kružnice sa središtem u ishodištu koja je pravac tangenta. Znači, dani pravac tangenta. Znači, što stiči, to, to se tiče devetoga. Znači, središte joj je u ishodištu. S je 0, 0. To znači da imate P i Q. Pravac je zadan u implicitnom obliku, kao x minus 3y plus 7 je jednako 0. Mi koristimo, znači znamo da je pravac tangenta, to je rečeno zadatno, znači mogu reći da je to T. Nama treba eksplicitni oblik ovoga, što znači trebate prebaciti u eksplicitni oblik, koji je, Znači to je minus 3y je minus x minus 7, podijelimo li sa minus 3, y je jedna trećina x plus 7 trećina. Evo ga. L je jedna trećina, pardon, k je jedna trećina, L je sedam trećina. Znači imate i o, imate sad, sad ću vam zapisati sve što imate. P, Q, K i L. Znači sve ove podatke imamo. Jedan podatak nam u biti fali da možemo napisati jednadžbu kružnice. Jednadžba kružnice, čisto da ponovimo, x minus p na kvadrat plus y minus q na kvadrat jednako je r na kvadrat. Nama fali r na kvadrat. r na kvadrat ćete iz ove formule dobiti iz ovoga. Evo, ne morate ništa korjenovati, ne morate odrediti sam r, dovoljno odrediti r na kvadrat da možete zapisati jednadžbu kružnice. Slična stvar vam je i u desetome zadatku. Zada, o, isto vam je zadano sada konkretno nekako središte i uh, jednadžba tangente u implicitnom obliku. Vi morate prvo prebaciti u eksplicitni i onda riješiti. Hvala na slušanju i do sljedećeg videa.